je država napravila, to ste vi napravili, građanin će niko drugi. Ne možete mi nametati nešto na što nemam ovlasti odgovornosti. Zašto je tu industrijska zona? Znači, velite da nije. Prve godine. Zašto vi niste reagirali dok ste vidjeli da sam toliko širi? Da se širi. Sa ovom vas hoće iseliti van. Sve. Znači, od 2001. godine su prvi prostorni planovi od kad je grad. Gdje su bili prostorni planovi bivše općine Ivanec? Tada je dozvole davao, tada su bili državni uredi, tako da ti to bolje znaš. Državni uredi, tada je to bilo, onda je to prešlo u županijski ured. Grad ne izdaje dozvole. Što se tiče izmještanja pilane, vi ste svjesni toga da to ovisi o vlasniku. Bio je njegov iskaz interesa za otkupom zemljišta u našoj industrijskoj zoni. Nažalost, izmjenama županijskog prostornog plana, koji mora biti, znači gradski prostorni plan, mora biti usklađen sa županijskim planom, mi ne možemo širiti industrijsku zonu, odnosno postojeću industrijsku zonu, znači južno od one, u stvari sjeverno od one prometnice, ne možemo koristiti jer je područje ušlo u ekološku mrežu Natura 2000.